Dobar dan svima, evo da i ja odgovorim na vaša pitanja. Ilija Šupuković, što radiš nakon utakmice i jel ti lijep slavonski kraj? Pa ništa posebno, odmaram kod kuće i lijep mi je slavonski kraj, sviđa mi se. Krešimir Vrbanac, janjetina ili čobanac? Janjetina. Borna Grujić, tko ti je bio uzor i gdje si počeo trenirati nogomet? Uzor mi je bio Luka Modrić i dan danas mi je i počeo sam trenirati u NK Dubravi. Andrej Dobrović, kad ćeš baciti dres na tribinu? Pa ne znam, kad zabijem gol. Patrik Ožbolt, s kime se najbolje slažeš u slačionici? Pa slažem se jednako dobro sa svima. Bruno Bošnjak, ćevapi ili pizza? Pizza. Sara Panđa, što radiš u slobodno vrijeme? Pa ništa posebno, poslije treninga pijem kavu i kući odmaram. Andreo Marin, da nisi nogometaš, šta bi bio u životu? Pa ne znam, nisam o tome razmišljao, možda konobar. Što misliš o navijačima, posebno onima sa istočne tribine? Mislim, sve najbolje o njima i samo nek nastave dolaziti što većem broju i bodriti nas. Domagoj Vidaković, koji ti je draži nadimak, Carlito ili Kameni? Kameni. Simba OS, koji su tvoji rezultatski ciljevi sa NK Osijek? Pa sigurno da su ciljevi biti bolji nego prošlu sezonu. Ivica Tukara, misliš li da Osijek može biti prvi? Mislim da može. Franko Bogut, kakav je život u Osijeku u odnosu na Zagreb? Pa život je lijep, dosta je mirniji, grad je dosta manji i sviđa mi se što nema gužvi. Damir OS, gdje provodiš slobodno vrijeme u Osijeku? Pa poslije treninga u nekom kafiću, na kavi, ja većinom doma u stanu. Hvala na pitanjima i vidimo se na večer u petak u gradskom vrtu.